Položaj osoba s invaliditetom u zemljama Zapadnog Balkana veoma je težak. Nezaposlenost, neadekvatno ili nedovoljno inkluzivno obrazovanje, fizička i informativna nepristupačnost samo su neki od problema s kojima se osobe s invaliditetom svakodnevno suočavaju i koji ih vode u siromaštvo i isključenost iz društva. Razumijevanje i potpora društva najčešće izostaju, dok su s druge strane predrasude, stigma i diskriminacija u velikoj mjeri prisutne. Osobe s invaliditetom su neodvojivi dio našeg društva. To su članovi naših obitelji, naši prijatelji, susjedi i kolege. Naša je moralna i zakonska obaveza omogućiti im dostojanstven život i uključenost u sve sfere društvenog života. Generalna skupština Ujedinjenih nacija je 2006. godine usvojila Konvenciju o pravima osoba s invaliditetom kojom se jamče pristupačnost i jednakost mogućnosti u svim oblastima života, uključujući obrazovanje, zapošljavanje, stanovanje, kulturu i sport. Pristupačnost je jedan od osnovnih preduvjeta jednakosti i njen izostanak se smatra diskriminacijom. Kako bi osobe s invaliditetom mogle na jednakoj osnovi uživati svoja prava, potrebno im je osigurati nesmetan pristup svim javnim objektima i površinama, sredstvima javnog prijevoza, uslugama i informacijama. Potrebno je ukloniti arhitektonske barijere, kreirati internet stranice i online usluge koje su pristupačne i osobama oštećenog vida, televizijske programe prilagoditi osobama oštećenog sluha, a važne informacije napisati jasnim i jednostavnim jezikom kako bi ih razumjele i osobe s intelektualnim teškoćama. Bez barijera ka pristupačnom okruženju. Osobe s invaliditetom imaju pravo na samostalan život. Između ostalog, to znači da imaju pravo same birati gdje će i s kim stanovati. Zatvorene institucije ne smiju biti jedini izbor za život osoba s invaliditetom. Samostalan život osoba s invaliditetom zahtijeva individualni pristup i usklađivanje sa specifičnim potrebama i željama svake osobe. Potrebno je da države i društva pruže odgovarajuću potporu i osiguraju resurse potrebne za samostalan život osoba sa invaliditetom. To uključuje pružanje različitih usluga potpore, ali i stvaranje prilika za obrazovanje, zapošljavanje i društveni život bez diskriminacije, bez barijera k samostalnom stanovanju. Kvalitetno obrazovanje u 21. stoljeću je obveza cijelog društva. Osobe s invaliditetom imaju pravo na stjecanje znanja i razvijanje životnih, profesionalnih i socijalnih vještina prema programima koji su prilagođeni njihovim specifičnostima i u punoj inkluziji sa svima, bez barijera k inkluzivnom obrazovanju. Zapošljavanje je najbolji vid inkluzije u društvo. Radni angažman omogućuje osobama s invaliditetom da ostvare svoje potencijale, osiguraju sredstva za samostalan život i doprinose društvu u cjelini. Bez barijera k zaposlenju. Kultura, razonoda, rekreacija i sport važni su elementi za kvalitetan život svake osobe, pa tako i osobe s invaliditetom. Države priznaju ovo pravo osobama s invaliditetom i trebaju im osigurati adekvatan pristup različitim aktivnostima. Bez barijera u sportu i kulturi. Kako bi se ostvarila puna inkluzija osoba s invaliditetom, potrebno je da zemlje Zapadnog Balkana prate europske standarde i unapređuju svoje zakonodavne okvire. Države se trebaju posvetiti i primjeni tih zakona. U donošenju odluka države bi se morale redovito savjetovati s organizacijama osoba s invaliditetom i učiniti sve kako se nijedna osoba ne bi osjećala diskriminiranom ili isključenom. To podrazumijeva i podizanje svijesti javnosti o položaju osoba s invaliditetom. Također, potrebno je podržati razvoj tehnologija koje će unaprijediti kvalitetu života osoba s invaliditetom, njihovo uključivanje u društvene aktivnosti i u procese donošenja odluka koje su važne za njih. Ove tehnologije trebaju biti dostupne osobama s invaliditetom. Usprkos brojnim izazovima, važno je kontinuirano raditi na unapređenju položaja osoba sa invaliditetom. Samo tako možemo stvoriti inkluzivnije i pravednije društvo. Izgradimo društvo bez barijera.
Ovaj video je nastao u sklopu regionalnog projekta Societies 2, kojeg financira Europska unija. Stavovi izrečeni u ovom videu su izričita odgovornost partnerskih organizacija na projektu i ne predstavljaju nužno stavove Europske unije.